odzvanja riječ izgovorena. Abdullah Sidran, pjesnik duše ranjene, u stih si pretočio istine skrivene. Nisi ti samo pisac bio, već svjedok vremena što se krilo. U svakom slovu trag naroda, u svakoj rečenici kap sloboda. Kad grad je bio pod nebom tame, ti si mu ime svojom svjetlosti dizao u visine bosanskoga neba. Tvoje riječi tihe, a snažne ko grom, čuvale su istinu o voljenoj zemlji, o voljenom gradu. Pisao si o životu i jednom prkosnom narodu. Bio si više od pera i glasa, bio si savjest jednog vremena i spasa. U filmu, stihu i narodnoj boli ostao si onaj što istinu voli. Bosanska zemlja primila te i u zagrlja svoj. Pjesniče mili, što si nas riječju zauvijek zadužio, dok god Bosna svoju priču tka, živjet će i tvoja mudra riječ do vijeka.